stožeru razmatrali poduzete mjere o kontroli zapovjedi županijskog stožera. Vama je poznato da smo na prošloj sjednici stožera zadužili upravu za inspekcijske poslove županije Zapadne Hercegovačke da pojačano radi na kontroli provedbe mjera koje imaju svrhu i smisao zaštita stanovništva, zaštita zdravlja ljudi i sprječavanje širenja koronavirusa među našim stanovništvom. Nakon 15 dana kontinuirano pada broja zaraženih, danas opet imamo značajan porast broja zaraženih posljednje 24 sata i već znamo da su većina tih ljudi zarazili se virusom na takvim, rekao bih, ilegalnim okupljanjima, slavljima, svečanostima itd. Ovaj put izvan naše županije. A isto tako znamo da su unatoč poduzetim mjerama neki organizatori ignorirali te mjere, unatoč izdatim rješenjima, ne samo o prekršajima poštivanja radnog vremena, propisanog radnog vremena, nego li i rješenja koja su izdata nekim subjektima za zabranu obavljanja djelatnosti. S obzirom da smo pojačano kontrolirali sve subjekte na prostoru naše županije, uočili smo da se uvijek ponavljaju gotovo uvijek isti prekršitelji. Stoga smo odlučili, kao što ste čuli u uvodu, da Stožer civilne zaštite prikupi sve podatke, sve relevantne podatke, od Zavoda za javno zdravstvo, od Uprave za inspekcijske poslove, od policije, iz kojih će se jasno vidjeti uzročno-posljedična veza između oboljelih i takvih okupljanja, takvih ilegalnih okupljanja. S tim ćemo podacima tražiti da naše tužiteljstvo pokrene kaznenu prijavu, izvrši potrebne uvide i sankcionira prekršitelje tih mjera, jer se, u to smo sigurni, može egzaktno dokazati da je upravo zbog prekršaja zapovjedi našeg stožera, pa onda i pozitivnih zakonskih propisa, odnosno zakona o zaštiti ljudi, na takvim ilegalnim skupovima, organizacijama došlo do naglog širenja broja oboljelih i da sasvim sigurno možemo reći da su i neki ljudi umrli koji su se zarazili na takvim skupu. Osim, dakle, ove inicijative uključivanja tužiteljstva i utvrđivanje odgovornosti za takve prekršitelje, mi na njih apeliramo onako ljudski da pokažu bar minimum ljudske suosjećajnosti, pa kad već rade takve ilegalne skupove, da ne misle samo na svoj profit, pa možda da im preporučimo da prije tih skupova ili na početku tih skupova minutom šutnje odaju počast onima koji su umrli, a zarazili se na takvim skupovima. Dakle, to je bio zaključak sa današnje sjednice, rekao bih jedini zaključak, i radit ćemo intenzivno na prikupljanju podataka i dokazivanju, kao što sam rekao, uzročno posljedice veze između tih skupova i oboljelih. Što se
su te svadbe, pogotovo u susjednim županijama, glavni problem koji se sad odnosi i na našu županiju, jel se može nekako interno među vašim kolegama apelirati da nemamo takve? Ista se politička struktura, vlast, nekako mi je logično da na toj razini razgovara. Pazite, pitanje je jedne svijesti ljudi općenito i mi smo od početka pojave korona krize uputili toliko apela i nakon tih apela otprilike se iskristaliziralo stanje da mi možemo vidjeti jedan mali broj neodgovornih ljudi su uporno prekršitelji. Dakle, njima ne pomaže apel, njima ne pomaže nikakav poziv na njihovu svijest, njima će samo pomoć kazneni progon, a mi smo sigurni da ima mjesta i razloga i argumenata za jedan takav progon i zato ćemo i tražiti od tužiteljstva, sve što im treba dostavit ćemo, može se dokazati uzročno posljedica veza bez ikakvih problema između tih skupova koji se ilegalno organiziraju i posljedica koje imamo u povećanom broju oboljelih. Možda nisam bila dobro jasna, je li vi možete apelirati na vladajuće u susjednim županijama, evo, da se možda, da primijenimo iste mjere, pa da ne... A evo, čuli smo da je ovaj, u protekla 24 sata, porast broja zaraženih, upravo zbog ponašanja, komotnog ponašanja službi u našim susjednim županijama, pa onda ljudi koji ovdje ne organiziraju takve svadbe ili svečanosti, odlaze u druge županije i dolaze sa zarazom koronavirusa. To je apel, valjda sama ta činjenica bi trebala biti apel. Evo, u Ljubuškom su pratili nekoliko dana zabilježen nešto veći porast broja novozaraženih. Znam se točan uzrok, da je samo riječ o većem broju testiranja. Hvala na pitanju, vrlo je pitanje na mjestu. Da, zna se neslužbeno, znači kroz naše kanale, od ljudi koji su odgovorni za određene funkcije na području općine Ljubuški su nas usmjerno izvijestili da su to slučajevi uglavnom povezani sa sada. Možemo samo reći o trenutno stanje u zdravstveni sustav naše županije Visočna doma je zdravlja. Ima medicinskog osoblja koje je zaraženo u izolaciji. Kako su sada trenutno sustav slučaje? Pa evo, ja bih pohvalio ovom prilikom svoj medicinsko osoblje koje u kontinuiteti prati ove odluke stožera i poštiva te mjere, ipak su mjesto bolesnima je u bolnicama i konkretno i u domovima zdravlja. Što se tiče zdravstvenog sustava, domova zdravlja, on je pod stalnim stresom već od trećeg mjeseca i znate kakva je situacija. Ovdje bi apelirao i na pučanstvo da ne izbjegavaju posjete zdravstvenim ustanovama ako imaju opravdan razlog. Dobro je da se telefonski obrate, pa ako u procjeni liječnika da dođu da obiđu taj dom zdravlja i utvrde svoje simptome, jer pored korone cijelo vrijeme, spominjem taj dio, imamo i ostala oboljenja koja će doći na naplatu kao bumerang u narednom periodu. I ostali oboljenja, kardiovaskularnih, kroničnih nekih bolesti, dijabetesa i malignih oboljenja. Za sad je zdravstveni sustav stabilan, izdržava sve ove napore koje imamo. Što se tiče liječnika, nemamo većih iskakanja u samoizolaciji, izolaciji zdravstvenog kadra.